Dobar dan svima, Marko Pavić iz Instituta za stručno usavršavanje mladih. Mi provodimo jedan projekt gdje educiramo mlade nezaposlene kako da lakše nađu posao. Uspješnost nam je 45% mladih nakon naših radionica pronalaze posao, ali kad gledamo raspis najava natječaja, većina natječaja u sektoru zapošljavanja su zatvoreni postupak gdje se direktno dodjeljuju sredstva HZZ-u za stručno osposobljavanje ili garanciju za mlade. Pa nas zanima da li će biti kakvih natječaja i promjene politike u sektoru zapošljavanja. Pozdrav Marko, bit će iz Europskog socijalnog fonda, zapravo je puno natječaja u najavi, to smo i obradili detaljnije u knjizi. Danas nam nije tu uspjela doći Katarina koja inače bi se možda malo detaljnije osvrnula na Europski socijalni fond, iako je naravno tematika je prevelika, samo za to bi nam trebalo par dana, ali smo pokušali sažeti u knjizi baš najave natječaja i mogućnosti koje će biti otvorene. Znači očekuju se ove godine, jedan po jedan će sigurno biti raspisan.